Vrlo kratko i činjenično jednostavno, dakle imate ankete vezano za kandidate za premijera. Po posljednjoj, ja mislim da predsjednik Andrej Plenković uvažava 27% podrške hrvatskih građana, onda daleko ispod je Sandra Benčić sa negdje 8, Grbin sa 7 i Penava je tu negdje. Dakle, zbroj Benčić, Penava, Grbin jednako manje od Andreja Plenkovića. Kolega Penava je nastao, ja bih rekao, iz Hrvatske demokratske zajednice, kandidirao se za zamjenika Hrvatske demokratske zajednice, izgubio 80 i nešto posto od potpredsjednika vlade i potpredsjednika stranke i ministra hrvatskih branitelja, generala Tome Medveda. Nakon toga je odlučio svoj put usmjeriti izvan Hrvatske demokratske zajednice. Znamo da ga žulja što je HDZ najjači, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Slavoniji i u Vukovaru, što će izbori pokazati. Ja osobno mogu reći da otkad je kolega Penava izašao iz Hrvatske demokratske zajednice, da se samo članstvo u HDZ-u grada Vukovara povećalo za nekoliko stotina novih članova. On to isto jako dobro zna i naravno da je razumljivo da njima kao lažnoj desnici koja je dovela predsjednika Milanovića na vlast za predsjednika Republike umjesto Kolinde Grabar-Kitarović ne paše čvrst, jak i stabilan HDZ. Prema tome, ovo su samo spinovi i obrnuta pila koju smo naučili vidjeti i čuti, ali istina je ta koja će na kraju pokazati.